Hvala Nisi Marija, lijep pozdrav svim slušateljima Hrvatskog katoličkog radija. Evo nas večeras u još jednoj emisiji Duhovno duhovite večeri. Vjerojatno se pitate koja je tema večeras. Tema je malo drugačije nego inače, jer želim večeras govoriti o jednoj od zapreka koja nas dosta blokira da evo doživimo Božju ljubav, a to je mržnja prema sebi. Mnogi misle da nemaju s tim problema, ali to ćemo vidjeti evo kroz ovu emisiju. Kaže da je jedan biskup koji je bio u jednom gradu u Americi, vodio svoju biskupiju dugo godina, jednog dana morao je donijeti jednu veliku odluku, a to jest da sjede i da napiše jedno pismo papi, to jest kongregaciji za štovanje širenje vjere. I u tom pismu on počinje pisati ovim riječima. Da mu je ovo jedan od teških trenutaka i da je spreman povući se iz velike gradske biskupije na neku periferiju, neko manje selo, jer da smatra da ovo što radi možda i nije dovoljno i da možda nije ispunilo očekivanja od pape i naroda. Međutim, kad bi čovjek malo iščitavao te njegovo pismo i kad bi unišli dublje u to pismo, vidjeli bi da je ga čovjek napisao sa jednim prezirom ili mržnjom prema svom životu. Zašto to kažem? Zato što je taj čovjek koji je tako pisao slabo o sebi, koji je tako bio kritičan u tom pismu prema samome sebi, je upravo izgradio 8 crkava, izgradio je katedralu u kojoj se i dan danas ljudi okupljaju. Doveo je u tu biskupiju mnoge redovnike, redovnice, osnovao školstvo i imao je puno, puno toga dobroga, međutim, očigledno on to u svom životu nije tako vidio. Njega ističem kao primjer jer je to čovjek koji je zapravo uspio transformirati mržnju prema sebi u ljubav prema Bogu. Nažalost, mnogi ljudi danas ne razumiju, možda ili nisu svjesni da imaju određenu dozu mržnje prema sebi i ne znaju kako je se riješiti. Mnogi sveci veliki imali su iste te poteškoće. Ako bi uzeli lik svetoga Franje, vidjeli bi također da je isto imao jednu dozu mržnje prema svome životu. Čovjek koji je dakle prezirao svoj na kraju život, možemo reći tako, koji je odabrao služiti gubavce, koji je odbacio karijeru i bogatstvo, vidimo na neki način da je isto uspio, znači, tu jednu dozu mržnje prema sebi transformirati u ljubav prema Bogu. Koji su znakovi da možda i mi u svom životu ne volimo baš sebe, ne volimo svoj život, a to nam puno toga pokazuje? Kako, dragi slušatelji, reagirate kada vas neko pohvali? Kako reagirate kada vam neko dadne kompliment? Često, poput ovoga biskupa, omalovažavamo sami sebe, omalovažavamo svoj rad, svoje talente. Ponekada vidimo da možda i premalo vodimo brige o sebi, a neki opet idu u drugu krajnost da pretjerano vode brigu o sebi. Puno je tih znakova, kao što su i nepovjerenje u vlastitu sposobnost, pa onda imamo i mazohističko ponašanje, zaokupljenost smrću. Evo, upravo smo u ovoj emisiji prije slušali temu pod križem i gdje su se često slušatelji, evo, čak neki koji su i poželjeli možda smrt, pa čak imamo i destruktivna ponašanja i nedostatak samopoštovanja. Mnoge danas ljude i vjernike muče suicidalne misli. Niz bi još stvari mogli nabrojiti koje nam pokazuju da možda ne volimo svoj život, da ga zapravo svjesno ili nesvjesno mrzimo. Ono što želim istaknuti večeras, nije važno da moramo imati u svom životu sve ove stvari koje sam ja rekao. Dovoljno su jedna ili dvije da možemo prepoznati zapravo kako možda i ne volimo svoj život. Možemo mržnju prema sebi shvatiti ozbiljno ili ignorirati, ali svakako ako iz toga ne iziđemo i poput svetaca ne transformiramo u ljubav, onda može biti jako destruktivno za naš život. Jedna od stvari u kojim ćete se možda mnogi prepoznati, a koja je svakako jedna od znakova mržnje prema sebi, je oklijevanje.
Što to znači? Oklijevanje je da se napravi nešto dobro ili kreativno za nas. Mnogi ljudi danas evo žive tako razapeti, neodlučni i ne donose nikakve odluke za sebe, jer u svemu se suoklijevaju. Nažalost, pa mnogi vjernici misle da je to oklijevanje vrlina ili je to neka dobra karakteristika. Međutim, to nema veze sa tim, nego oklijevanje svakako je znak jedne, ajmo reći, suptilne mržnje prema sebi, jer ne činim ništa za sebe, ne donosim ništa dobro za sebe. Zato mnogima se možda oklijevanje, neodlučnost čini kao nešto razborito, ponizno, pa čak mnogi će vjernici reći da je to znak poniznosti, razboritosti, jer često promišljaju o toj stvari. Ja to vidim da danas mnogi mladi evo su neodlučni, oklijevaju ući u brak, oklijevaju se zaposliti. Mnogi ljudi su nezadovoljni svojim životom, svojom trenutnom situacijom. Sve su toga svjesni, ali jednostavno oklijevaju i neodlučni su, i zbog toga što sami ne odlučuju, jednostavno onda i ne žive onaj život kakvim bi htjeli. Nije li onda to znak da svakako kažnjavamo sebe i da možda suptilno, svjesno ili nesvjesno mrzimo sebe? Ako smo mi oklijevamo i neodlučni, onda to nije u kršćanskom duhu. Zašto? Zato što evo, osobe koje oklijevaju, koje često su neodlučne, su usporene. One zapravo više nazaduju nego napreduju. Ako ćemo gledati realno u duhovnosti, što kaže Sveti Pavao? Sveti Pavao kaže da trebamo trčati naprijed, da trebamo se boriti, ali ako smo mi neodlučni, onda ne radimo takve korake, ne grabimo naprijed, ne prežemo za onim što je pred nama, nego se stalno zadržavamo evo u tom nekoj našoj neodlučnosti. Zato što učiniti? Potrebno je naučiti donositi odluke. Odluke će vam pomoći da živite život kakav vi želite. Nemojte biti u situaciji kao onaj Buridanov magarac. Vjerovatno svi znate tu priču, da je magarac koji je umirao, koji je bio gladan, u jednom trenutku pred njim, kada je iznemogao, skoro da je pao od gladi, pred njim se pojave dvije gomile sjena. U tom trenutku je zaželio da se najede ko pravi magarac. Međutim, kada je došao do jedne gomile sjena, pogledao je tamo da počne jesti, pogledao u drugu i rekao, pa tamo je svježe sjeno. Pa je prešao na drugu stranu, neodlučno koju će početi jesti, pa je rekao, ovo je ovamo možda mekše. I dok se prebacivao na kojoj gomili sjeno je kvalitetnije i bolje, jer je bio neodlučan, zbog svoje neodlučnosti je umro od gladi. Često i mi evo ubijamo sustavno sami sebe zbog svojih neodlučnosti i zato što oklijevamo u životu, ne želimo preuzeti odgovornost i izići iz situacije u kojoj smo se možda našli. Sigurno se pitate, ako već i primjećujete kod sebe možda neodlučnost ili ovo oklijevanje u nekim životnim situacijama, ili to često imate, što učiniti, kako to promijeniti? Pa može se promijeniti snagom Božje ljubavi. Vrlo je važno, kao što sam naveo ove primjere Svetoga Franju ili ovoga biskupa, da možemo kroz Božju ljubav doživjeti ozdravljenje i da ona mržnja prema nama se pretvori u ljubav prema Bogu, prema bližnjemu i svima drugima. Prije nego što to objasnim kako ćemo se koristiti snagom Božje ljubavi, kaže da je jedan kapelan dobio službu da radi sa tinejdžerima, maloljetnim delikventima u jednom popravnom domu. Njegovi kolege svi su mu predviđali da će u tom domu ostati i izdržati sa takvom djecom vjerovatno 2-3 tjedna. Međutim, taj kapelan opisuje da je 14 godina ostao radeći sa tom djecom i da mu nije bilo jasno kako je uspio biti uspješan i 14 godina ostati raditi na tom mjestu. I kaže da na kraju, nakon 14 godina, shvatio je da zapravo je se on poistovjetio s njima, da zapravo ima iste rane i probleme i zapravo je shvatio da i on je mrzio svoj život kao i ovi delikventi i ovi mladići.
mi se često tako poistovjećujemo sa nekim našim idolima. Zato kaže da postoji ona kletva ili izreka, dao Bog da nikada ne upoznaš svoje idole. Jer često sebi stavljamo nekakve idole, a zapravo te ljude ili te osobe kada upoznamo, brzo ćemo se razočarati jer ćemo vidjeti i uočiti da u sebi možda nemaju one vrijednosti ili ih ne žive s kojim su oni nas oduševili ili inspirirali. Zato, dragi slušatelju, razmisli večeras da li možda i ti imaš neke od ovih, ajmo reći, koje sam nabrojio, situacija u životu, da si možda neodlučan. Kažu da ovo klijevanje i neodlučnost prate još neki drugi simptomi, a to je možda mržnja prema sebi. Često kod takvih osoba vidimo i dozu straha, samokritičnosti, pa čak i lijenosti. Tako da sve je to jedna onako mala klopka koja nas drži u toj neodlučnosti da krenemo naprijed. Ono s čime se trebamo suočiti je sa činjenicom kad se osjetimo da smo neodlučni, da imamo možda svjesnu ili nesvjesnu mržnju prema svome životu, to je da nas Bog ljubi. Za takve osobe koje imaju mržnju prema sebi, bilo kojem intenzitetu, što se događa kada oni spoznaju da ih Bog ljubi? Zapravo jako je važno u procesu ozdravljenja uočiti dvije stvari. Naučiti i dopustiti da nas Bog ljubi i na kraju kako uzvratiti da mi ljubimo njega. Ono što vam se može dogoditi, a to sam i vidio u pastoralnom radu, da osobe koje mrze sebe, zapravo suočene sa Božjom ljubavlju i spoznajom da ih Bog ljubi, zapravo dođu do usijanja one mržnje prema sebi u jednom određenom datom trenutku, jer zapravo shvate u tom trenutku da su unišli u konflikt sa samim sobom, a to jest konflikt da shvate tog trenutka da oni zapravo mrze sebe, to jest mrze osobu koju Bog strašno ljubi. I u tom trenutku čovjeku može stvoriti frustracije i ljutnju, a čak što sam i rekao, i tu jaku usijanost mržnje prema sebi i onaj konflikt koji bude u nama, ali to je dobar znak jer, kažem, prvi puta shvaćaš da počinješ mrzjeti sebe, mrziš osobu, to jest koju Bog toliko silno ljubi. Kada se u čovjeku to prolomi i kada shvati da je on ljubljen i kada pomalo počne prihvaćati sebe, počinje prestajati i ova mržnja. Zato sam i naveo neke od ovih primjera, ali svakako pogledajte još druge živote nekih svetaca, uočit ćete isto da su prošli možda najčešće ovu etapu, to jest neko blago otkrivanje neke blage mržnje prema sebi do otkrivanja Božje ljubavi prema njima, koja ih je transformirala da se poslije daju drugima, to jeste ljudima iz ljubavi i Bogu da služe, kao što sam i rekao, što je bio Sveti Franjo. Kada čovjek spozna da ga Bog ljubi i kada se ta ljubav razlije u našim srcima, onda Bog pomaže čovjeku da on uzvrati istom tom ljubavlju prema Bogu ili prema bližnjima. Zato, braćo i sestre, evo, ako spoznaješ u svome srcu da možda imaš određenu dozu nekakve mržnje prema sebi, svom životu, dođi pred Boga koji je ljubav i dopusti da te Bog transformira i da te On promijeni snagom svoje ljubavi. Evo. Dobri Bože, hvala Ti na Tvojoj prisutnosti. Hvala Ti, Isuse, što u Tvojoj blizini nismo slabi. Hvala Ti, Isuse, što u Tvojoj blizini otkrivamo da smo ljubljeni. Možda, Gospodine, osjećamo mržnju prema sebi, prema svom životu, prema onom što jesmo i s kim jesmo, ali, Gospodine, u Tvojoj prisutnosti otkrivamo. Otkrivamo da smo vrijedni. Otkrivamo da nas Ti ljubiš i da zbog toga ne možemo podići ruku na sebe.
Pred Tvojim križem, Isuse, shvaćamo da ova bol, jad, bijeda koju prolazimo svako od nas je ništa. Večeras, Isuse, stojimo pred Tobom i otkrivamo istinu. Istinu da Ti si jedini put, istina i život. Otkrivamo, Isuse, da 100 puta do sad smo pokušavali spasiti naše živote, naše brakove, naše obitelji, naše najbliže, ali smo ih zaboravili, Isuse, povjeriti Tebi. Zato, dragi slušatelju, slušateljice, razmisli večeras. Jesi li u životu svome zaista sve ove molitvene nakane koje smo čuli večeras, koje ste izrekli, zaista s vjerom predali Isusu? Ako ste predali s vjerom Isusu, zašto se brinete? Gospodin ih već onda zna. Zato reci, Isuse, ja vjerujem. Vjerujem, Isuse, da čitaš moje srce. Vjerujem, Isuse, da čitaš moju obitelj. Zato, Isuse, večeras Tebi otvaram dušu i srce. Reci večeras u svojoj sobi, u svome domu, tamo gdje jesi. Reci, ja, Isuse, trebam Tebe. Znam da imate različite potrebe. Znam da vam je teško. Znam da 99% ovih molitava je bilo za druge. Ali gdje si ti? Isus te pita kako si ti. Isus tebe pita, ili voliš sebe? Ili voliš sebe onako kako te ja volim? Možda si večeras u ovoj molitvi tu za drugoga, a dok se tvoj život raspada, dok tvoje srce nema mir, pitam te, gdje ti je srce? Zato večeras pred Isusa dođi ti, jer Isus će po tebi blagosloviti one oko tebe. Zato večeras dopusti da Isus u nama slomi svaku onu mržnju koju imamo prema svome životu, prema svemu čemu se opiremo. Možda smo neodlučni. Možda znamo da je sve vlada kaos u našim obiteljima, životima, gradu, državi, svijetu. Ali nas Isus pita, što činimo? Jesmo li dalje neodlučni? Isus je pozvao Petra da hoda po moru, da krene, da riskira. Da li si spreman riskirati? Da li si spreman krenuti iz toga gdje se nalaziš, u toj situaciji u kojoj si okružen, ili si dalje neodlučan, ne želiš donijeti odluku? Strah te možda pomisao da možeš pogriješiti, što te strah da nećeš uspjeti. Draga sestro, dragi brate, ako to tako osjećaš sada, razmisli da li želiš sebi dobro. Kreni. Kreni za Isusom. Ne zaustavljaj se za svojom prošlošću. Nemoj biti razapet između više stvari. Opredijeli se, ne okljepe, već kreni. Dobri Isuse, ja te molim večeras, izli na nas svoj blagoslov. Molim te, Isuse, neka rijeka žive vode siđe na svaku dušu večeras. Dođi, duše Isusa Krista, blagoslovi nas. Zahvati nas, Isuse, vatrom svoje ljubavi da gorimo u njoj. Da u tvojoj ljubavi i prisutnosti, Isuse, izgori svaka mržnja prema našim životima. Da nestane svaki strah na tvoje sveto ime.
Odagna Isuse svako zlo, tjeskobu, napasti, bolesti koja tišti ovaj tvoj narod. Izli Isuse svoj blagoslov večeras na svaku ovu nakanu koju su rekli, na svaku koju nismo spomenuli naglas. Ti ih Isuse proničeš i poznaješ, zato snagom svoje svete krvi Isuse prostruji njihovim tijelima. Ti Isuse liječi, liječi njihovu dušu, liječi njihova srca, njihove odnose. Molim te Isuse, blagoslovi svakim blagoslovom, otvori im Isuse duhovne oči. Molimo te, Duše Sveti, za gospodari sa svima nama. Uđi Isuse u naša života i vrati mir i radost i ljubav. Draga sestro, dragi brate, baci se u naručje Boga Oca. Zavapi mu slobodno svojim srcem. I ne boj se ničega. I ponavljam, večeras se prvo zauzmi za sebe. Zauzmi se prvo za sebe i svoj odnos sa Bogom. I Bog će posložiti sve drugo. Amen.